Evo, mi danas govorimo o projektu Rinkluzija. To je projekt financiran od strane Europske unije, točnije Europskog socijalnog fonda, i to je jedan od projekata koji ima izuzetno jaku socijalnu i humanu komponentu. Znači, osnovna okosnica u projektu je zapravo to što smo zaposlili 44 ljudi koji su bili na Zavodu za zapošljavanje, i istovremeno ti zaposleni ljudi sada rade kao pomoćnici u našim osnovnim školama. U redovnim školama, ali i u Centru za odgoj i obrazovanje, znači našoj posebnoj, pardon, odgojno-obrazovnoj ustanovi. To su pomoćnici koji rade sa djecom s teškoćama, znači sa djecom koja imaju rješenje o prilagođenom obliku školovanja, i oni su ti koji im svakodnevno omogućavaju i olakšavaju njihov rad i zapravo pomažu da ti učenici odrastaju na način kao i svi njihovi kolege i vršnjaci koji nemaju poteškoćama. Grad Rijeka se javio na natječaj i osigurali smo 44 pomoćnika. Pomoćnici su osobe koje su također tijekom ovog projekta, provedbe projekta, educirani za rad sa djecom s teškoćama, međutim njihovo inicijalno obrazovanje na razini države nije određeno kakvo točno mora biti. Tako da naši pomoćnici su različitih profila, međutim najveći broj njih su oni koji su zapravo iz nekakve edukacijske, pedagoško-psihološke struke. Tako da su to ljudi koji imaju bazično inicijalno obrazovanje, većinom je to filozofski fakultet, i kasnije tu dodatnu edukaciju za rad kao pomoćnici u osnovnim školama. Projekt traje godinu dana, odnosno školsku godinu, tako da će oni kao pomoćnici raditi do kraja lipnja. Međutim, evo, postoje već nekakve naznake i informacije iz nadležnog ministarstva da će se vrlo sličan natječaj raspisati i ove godine za iduću školsku godinu. Tako da se mi nadamo da ćemo na ovaj način doći do sredstava i za nekakvo duže naredno razdoblje za financiranje pomoćnika. Konkretno, kad govorimo o sredstvima, ove godine je grad osigurao gotovo 1.900.000 kuna za ovu svrhu. Tako da je to jedan zaista veliki projekt. I pored samog rada pomoćnika, tu je još čitav niz popratnih aktivnosti, a sve u svrhu širenja svijesti o važnosti inkluzije i inkluzivnog obrazovanja uopće. Tako da ćemo imati jednu veliku konferenciju, imamo izradu promotivnih materijala, imamo manje nekakve tematske sjednice, okrugle stolove, sastanke, radionice, edukacije. Sve to su zapravo segmenti ovog velikog projekta. Jasno, pojam inkluzije uključuje, dakle to je proces koji podrazumijeva uključivanje djece s teškoćama u redovan nastavni proces, odnosno u redovan školski sustav. Ono uključuje rad roditelja, stručne službe škole, učitelja, i eto, sa ovim projektom Reinkluzija i nas asistenata kao zadaću svi zajedno imamo da taj ulazak djece sa teškoćama koji je zakonski omogućen učinimo što lakšim i uspješnijim. Naš rad ovisi o stupnju i vrsti teškoće koje dijete samo ima. Tako da, govoreći o asistentima, da ste ih doveli 44 ovdje, svi bismo imali neku jednu svoju priču. Jer svako to dijete je posebno zahtjeva jednu posebnu vrstu pomoći i podrške. Konkretno, evo, dijete s kojim ja radim, odnosno učenik s kojim ja radim, je učenik sa lakšim teškoćama. Tako da je moj vid pomoći nekakva njegova podrška u samom razredu. Pokazalo se da od početka školske godine, kako ja kao asistent jesam s njime, on pokazuje bolje rezultate, opuštenije u nastavi, ja mu pomažem kod pisanja u situacijama u kojima je to potrebno, prilagođavam u dogovoru sa učiteljicom, znači njegov nastavni plan i program, do one mjere do koje je potrebno prilagoditi kako bi se on osjećao, kako bi premostio taj jaz između toga šta zna, šta ne zna, i da bi mu se omogućilo da njegovo školovanje bude zapravo jednako kao i svi ostali učenici u razredu. Znači, ja radim sa učenikom koji ima pervazivne razvojne poteškoće autističnog spektra. To je zapravo, razred je treći, osnovne škole centar. Ovo je moj prvo iskustvo radno sa takvim, zapravo prvi susret s takvim radnim iskustvom. Prije toga nisam nešto tako radio, ali moram naglasiti da mi je jako drago da ovo radim. Ovo je nešto jako zahtjevno, ali jako prekrasno. Prije mene zapravo je radila jedna djevojka, radila je 2 godine s tim učenikom, i dosta je učinjeno po pitanju nekakvog obrazovnog napretka. Ono što sam ja pokušao zapravo napraviti
jednu razliku, da zapravo u suradnji sa učiteljem raditi na razvijanju nekakvih socijalnih vještina samog učenika i pokušati zapravo raditi na, ajmo nazvati, standardizacija sa socijalnim okruženjem u kojem se mi nalazimo. Recimo, prelaženje preko ceste uz pomoć pješačkog prelaza i semafora, recimo onda korištenje javnog gradskog prijevoza, tako da, kažem, opet poštujemo nekakve manire i bonton koji društvo je nametnulo. Također, pokušali smo zapravo, nismo stavili u prvi plan zapravo obrazovni cilj. Njega smo stavili u drugi plan, bilo je važno tog učenika povezati sa njegovim vršnjacima, zapravo osnažiti tu vezu. A nakon toga je zapravo došao do izražaja obrazovno postignuće. Ono što je zapravo prekrasno u tom cijelom procesu, kad sam već naglasio prekrasno, je to što kad vas na kraju dana učenik nagradi osmijehom, to je jedan dio, a drugi dio kad se zapravo postignu ti obrazovni ciljevi. Onda znamo zapravo da smo napravili jedan korak u kojem zapravo možemo očekivati nešto od tog učenika, da će u svojoj budućnosti da zapravo poučiti nove uspjehe.